Drugu godinu za redom općina Tribunj u suradnji s turističkom zajednicom Tribunj organizira festival Papandopulijana Tribunj, a ove godine prema riječima organizatora očekuje nas mnogo bogatiji program od onog prošlogodišnjeg. Mi smo nastavili u istom tonu sa istim žarom i stvorili smo novi, još bolji i bogatiji festival. Ove godine imamo veći i bogatiji program, znači 6. u srijedu, 6. kolovoza, otvorit ćemo festival sa monografskom izložbom, kao i lani, pod nazivom Tribunj Boris i Boris Papandopulo. Novost ove godine je da će taj isti dan biti održana i Papandopulijana mladih, u kojem će sudjelovati mladi glazbeni umjetnici iz Splita, te mladi umjetnici iz poznate glazbene škole Roštok, pri kojoj je djelovao i sam Papandopulo. Moram naglasiti, kompletna inicijativa suradnje sa Muzičkom akademijom u Splitu krenula je preko gospodina doktora Vite Balića, koji sjedi ovdje pored mene, koji je glavni zaslužni i glavni krivac za cjelokupni projekt suradnje, koji ima daleke smjernice u budućnosti, a vezane su na dvostruki boravak Borisa Papandopula kao direktora HNK u Splitu. O važnosti Borisa Papandopula govorio je danas i Vito Balić, poznati etnomuzikolog. Kao osoba Hrvatske je sigurno jedan od najvećih skladatelja i dirigenata, nakon Zajca i uz Bjelinskog najplodniji hrvatski skladatelj. Skladao je gotovo sve glazbene vrste, znači od komornih dijela do velikih orkestralnih sastava i uključujući isto tako i brojne žanrove od pučke popjevke pa sve normalno do različitih umjetničkih vrsta. Ime Borisa Papandopula bi se svakako trebalo češće koristiti u svrhu turističke promidžbe, kazao je Balić. Tribunj je u biti jedan od naznaka gdje se Boris Papandopulo pojavljuje, dakle malo više ističe kao značajna osoba hrvatske kulture. U sklopu Tribunj festivala na prvoj večeri nastupit će i plesna udruga Sjene, a na drugoj, odnosno završnoj večeri, nastupit će škola Kantorum Umjetničke akademije u Splitu. Za kraj donosimo dio izvedbe Ane Dražinić i Petro Mile Marica Jakas, dviju violinistica koje su predstavile dva dueta Borisa Papandopula koji još nisu izvedeni u Hrvatskoj.